Dobar dan svima, dobrodošli u još jedan video iz video serije Definicije istine i stvarnosti. U ovom videu u kontekstu razvoja kritičkog uma govorim o inteligenciji. Ovo je treći video, snimio sam jedan malo širi uvod, ajmo reći. Onda drugi video je bio baš definicija inteligencije koju sam smislio na temelju istraživanja, proučavanja i što je najvažnije vlastitog promišljanja na tu temu. Da bi dobio, Amreč reći, definiciju koju smatram adekvatnom za primjenu u, da sad skratim razvoju sustava umjetne inteligencije, jel, koji će biti u konačnici, odnosno koji trebaju u konačnici biti poravnati jel, ili usklađeni sa voljom čovjeka. Jel. To je ukratko baš, ali dakle, u prvom videu malo više o tome pričam. E sad zašto je to važno? Da baš imamo definiciju koja je adekvatna, pa prije nego što to kažem, a zapravo ću sad to reći kroz ovih nekoliko rečenica, je zato što koristi definiciju kao što je neka jednorečenična definicija koju sam prospomenuo zadnji put, a kaže ovako da je inteligencija sposobnost nalaženja u nenaučenim situacijama jednostavno nije adekvatna. I nema te količine okamove britve koja to može promijeniti. Dakle, to je jako, jako važno za prepoznat, zato što ljudi misle, ako su čuli za pojam okamova britva, da sad nekako taj pojam vrijedi uvijek u svakoj situaciji i da tako oni mogu zaključivati koja definicija je adekvatna koja nije potpuno promašeno. To što netko nije u stanju razumjeti široku definiciju ili naučiti, ne moraš uopće naučiti definiciju, ne moraš učiti na pamet, bitno je razumijevanje jel? i neka primjena principa koji proizlaze iz te definicije, odnosno iz tvog razumijevanja definicije. Tako da, ja mislim da jedno rečenična definicija u ovom slučaju jednostavno nije adekvatna. I to sam rekao jer sam ja dugo vremena mislio baš da upravo ova koju sam rekao, definicija da je to najbolja na svijetu i ja sam sad pametan što to znam. Potpuno promašeno, ali evo, sad sam pametni malo. Dakle, rekao sam okamova britva, humeova gljetina, slične ti neki principi koji vrijede generalno, trebaju se adekvatno koristiti. Znači neko ih treba znati iskoristiti u pravoj situaciji da bi rekao da, ok, uspoređujem sa to neke dvije definicije, a jednu trebamo odabrati, a jednu začuvu jednostavniju. Ali to uopće nije slučaj sa ovom definicijom da je inteligencija sposobnost snalaženja u nenaučenim situacijama, i definicije koje sam dao. To nije uopće u istom, kako se kaže, svemiru. Dakle, ova definicija je potpuno neadekvatna, ta jedno jednorečenična, dok ova moja definicija mislim da je puno adekvatnija za ovo što mi treba u ovom smislu poravnavanja umjetne inteligencije s svojim čovjekom. Dakle, Ovako pogrešno korištenje principa kao što okamova britva ili humeova giljotina ili ne znam šta god bio slučaj, to samo pokazuje da ljudi ne razumiju proces definiranja. Snimio sam video o tome što je, o znači definiranje i što su definicije i to je zapravo proces. Dakle, da bi vi definirali nešto i da bi vam to bilo korisno, dakle ta definicija, to je jedan cijeli proces kroz koji vi morate intenzivnim promišljanjem između ostalog doći do definicije. Dakle, to nije učenje na pamet, iako ljudi misle da je to uh, defini definiranje. Dakle, definicija će biti duga onoliko koliko je potrebno. Tako da reći da inteligencija sposobnost snalaženja u nenaučenim situacijama jednostavno nije adekvatno. Nama će više pitanja, ali jedno je recimo ključno. To, znači, to je što znači snalaženje. Ja, na primjer, što znači snalaženje i kad se to pitate, odmah vam treba biti jasno da, je, da ne razumijemo šta je inteligencija, koristeći tu definiciju. I ja sam zapravo u svojoj definiciji više se, vam reći, fokusirao implicitno na sposobnost snalaženja. Dakle, što bi značila sposobnost snalaženja i onda u raznim kontekstima, tamo sam na ovaj kontekste. kontekst. Tako da zapravo, ja sam išao ovu definiciju koju sam ja mislio da je najbolja, proširiti da postane adekvatna. I da je možemo na neki način primijeniti sad na koji, to je skroz drugo pitanje, kako bi mi sad mogli tu definiciju kodirati u sustavu umjetne inteligencije, to je posebna priča, ali definitivno mora biti dovoljno precizna, jasna, specifična da bi mogli nešto primijeniti. Jer ovo kad kažete da je to generalna sposobnost snalaženja u nenačinim situacijama, šta sa s tim, šta ćemo, ćemo s tim, jel? Čak i da prih, prihvatim, ajmo da je to dobra definicija, neadekvatna, neiskoristiva je za ono što ja govorim sad. Dakle, to je bitno prepoznati, Ono, oni koji to ne kuže, oni bi sad trebali uzeti udžbenik i ponovo čitati, dakle, pogledati video ponovo i prvi i drugi, jel? Tako, recimo, e, nastavnici kažu uč, učenicima, kažu, ok, kolega, molim vas, pročitajte sad materijale, pa onda ćemo ponovo komentirati, jel? Dakle, nema smisla. <hlas> Tako da, ovo je posebno važno <hlas> kad govorimo o definiranju okvira unutar koji bi se trebala zadržati Umjetna inteligencija i, koji bi treba, i koja bi trebala biti usklađena sa ljudskom voljom. To je pod navodnicima jer pitanje šta je ljudska volja. Tako da nužno je da imamo praktično iskoristivu i korisnu definiciju na temelju čijeg razumijevanja i razumijevanja sastavnih elemenata te definicije mi zaista možemo djelovati adekvatno u odnosu na te sustave umjetne inteligencije. A kratka definicija jednostavno to ne omogućava. To je jako važno. Tako da čak i da prihvatim da ta kratka definicija je super wow, kao što sam mislio od dugo godina, to je nepraktično iskoristivo. Znači ne možemo iskoristiti to. To je bitno. Slično kao definicija pojma republika, jer vi možete napamet naučiti neku definiciju republike, ali bez ikakvog razumijevanja što to zaista znači. Dakle, što u praksi to znači. Koji su elementi republike koji je o njihov međuodnos jel vi možete reći da je republika to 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 i to i u jednoj rečenici kao ok super znamo šta je republika ne možemo biti dalje od istine znači ne da ne znamo što je nego i ne znamo i ne znamo da ne znamo šta je republika tako da je jako važno imati definiciju koja obuhvaća ajmo reći a ne sve, je teško da je moja definicija obuhvatila baš sve aspekte inteligencije? Ja, ja sam prvi svjestan toga, ne, tako da nije da mi neko treba to posebno reći. Ali da možemo što više tih aspekata, recimo republike, obuhvatiti, kako bi onda mogli u praksi to implementirati. Jer ako vi znate definiciju napamet što je republika, onda pitanje je, ok, kako sad tu definiciju iskoristiti da mi zaista počnemo živjeti u republici. I onda on mora poznati jasno da ta definicija nije adekvatna za primjenu u praksi. Evo, to je ključno prepoznat, pogotovo za one koji se bave sad razvojem umjetne inteligencije ili sigurnosnih mehanizama i tako dalje, vezanih za umjetnu inteligenciju. Dakle, praktično za, za vas koji znate napamet, definiciju Republike, taj pojam i ta definicija je beskorisna. Ili recimo E jednako MC na kvadrat. Ovo svi znaju, dakle, svi znaju E jednako mc na kvadrat, ali malo tko razumije zaista što, što to znači. Što je E, što je m, zašto je c na kvadrat, a ne korijeno c ili zašto je množenje između ovih m i c, a ne dijeljenje recimo i tako dalje. Ili kako to da je E zapravo energija, a masa je isto energija kad malo bolje razmislite, onda pitanje je kako je energija jednako je energija puta brzina svjetlosti na kvadrat. Kako je energija? Znači vidite sad kako se otvara puno pitanja. Što znači da proces definiranja tog izraza, odnosno onoga što se krije za ovog izraza e jednako mc na kvadrat, za vas nije ni počeo. Dakle, vidite šta ja sad govorim, ovo je meta razina, ovo je meta razina promišljanja o promišljanju, o značenju nekih pojmova u pozadini, u abstrakciji, o njihovi među odnosi, dakle to je jako važno. Mnogi ljudi to ne mogu, ne zato što nemaju potencijal u smislu rođenjem, nego zato što to nikad nismo učeni. To je ko sad u glavi hrđava opruga koja nikad nije e, radila ono što treba i sad vam treba VD40, to je razvoj kritičkog uma, jel? dakle, da podmažete te opruge pa da to počne malo i ti zupčanici se vrtiti nešto, ok, sad znam. Jel? Iako lakše naravno odmahnut rukom jer u većini slučajeva ljudi odmahnu rukom i da su pametni. Jel? I onda umr glupi na kraju, to je najtužnija priča. Jel? Naj, najtužna je priča kad čovjek kao poti, biće velikog potencijala, taj potencijal potrati. Znači prođe kroz život, život mu se dogodi, radi od 7 do 3, ide na piće i priča o nogometu i takvim stvarima i onda na kraju ga ljudi ispraćaju na sahrani. Pozdrav bio je lijep, bio je dobar, bio je drag čovjek. Pa, trebaju reći da bi promašio život, jel? To bi trebalo reći. Između ostalog Ok, možda sam malo tu sad prekritičan, ali da, nek bude tako. Također, jedan od glavnih razloga zašto je ovo slučaj, zašto mi nikad nismo se bavili definicijama na ovaj način i odmahujemo rukom na kompleksne definicije jer kao to je presloženo, kao da je neko od nas uopće generalno govoreći autoritet da proceni koja definicija je adekvatna ili nije adekvatna. Dakle, ova moja definicija je moja izmišljotina da kažem. Pa onda u tom smislu sam ja, im reći autoritet za nju, ali to ne znači da je to ultimativna definicija inteligencije, da je to najbolje na svijetu. Možda ću ja sad nakon što bi ponovo pogledao video i proučio to rekao, pa da ok, sam ovako i onako. Ok, to je u redu, to je normalno, to je proces učenja, definiranja i, ra, i rafiniranja definicije, ali odmahivati rukom i glupo. Tako da mi nismo učeni definirati. Da dakle, kažem, ne da nismo sposobni, isto kao kreativnost, gdje svi zdravo, ja bih rekao, većina zdravo rođenih ljudi, nekako ga mreći prosječnog intelekta su i kreativni i sposobni su u ovim stvarima promišljati, međutim nekako kroz život, kroz odgoj, kroz odnos sa okolinom, gdje ne znam, važnije pričati o nogometu, to je sad upravo nogomet aktualan, to je puno važnije nego razmišljati o tome koje je moje mjesto u stvarnom svijetu. Jel možete vjerati, ja sad kad to govorim, uopće ne mogu vjerati da, to, da se to događa. Da ljudi su prije skloni pričati o trivialnostima i vremenu. Evo sad mi je palo napam, šta se neki dan dogodilo u trgovini. Samo digresija. Dakle, stojim ja u redu u jednom supermarketu i čekam sad svoj red. Ima, ne znam, šest kolica ispred mene. I dođe neki gospodin, stari, ovako možda ima 70 godina, ali onak vitalan. Mi za Sivica zove upoznali smo se na kraju i pita mene, pa guža. Pa rekao, je, da, gužo je, kao, kaže on, pa vrijeme, pa okej, okay, nekako lijepo vrijeme vani. I sad mi počnemo kao vremenu. ja gledam i mislim si, čekaj, ćemo mi sad stvarno pričati o vremenu? On, šta mi briga kako je vrijeme? Baš mi briga toplo, nije toplo, mislim, kako je da je, potpuno besmislen razgovor. Meni, ali, Ok, okej, razumijem da ljudi ulaze u razgovore s takvim glupim temama, da malo ono se sprijatelje. I ja sad njega gledam i kažem, gospodine, šta mi mislite, jel postoji Bog? On ovako stao iznenađen, Uh, i sad ja nisam znao šta će on napraviti međutim on stane pa ja mislim i, i mi krenemo i on krene pričati i sad nemaš vjerojatno zašto sam ja to rekao bio sam malo onako dosta mi bi je bilo već glupih tema razgovora i kad smo mi krenuli o tom pričati ja ovim zapravo on kao da je puno o tom promišljao kao da ima svoje mišljenje ima mislim ima svoje mišljenje jasno ali mi smo sad ne znam tamo 15 minuta stajali u redu mi smo pričali o raznim aspektima našeg mjesta u stvarnosti tako da hoću reći Ok, to je bilo malo čudo, možda s moje strane da pitam čovjeka iz Čista mira, jeste razmišljali o Bogu, ali dobro, onda sam ga pozvao da, da zaprati razvoj kritičkog guma. <laughs> to mi je bila prilika, kao promotor sam bio svog kanala. Ali hoću reći, dakle, da u svim nama, bez obzira što čovjek priča o vremenu, bezvezeno tako, na prvu izgleda, ali zapravo viš da čovjek promišlja o tome i da ima što za reći. E, ali nekako, zbog okruženja u kojem smo rasli, nas kako bi rekao, se nestavlja u okruženje uvjete da mi o tom pričamo. I to je glupo, bez veze što će pričati o Bogu o postojanju, o si ti prošviko, jesi lud. Znači, činjenica je da postojimo u nekoj stvarnosti, čiju prirodu ne poznamo do kraja. Ne znam, do kraja ne, znamo, ne poznamo, ne poznam uopće. Sad, mislio sam na znanstvenike koji to poručavaju, recimo, i filozofi i slično, ali prosječan čovjek koji stoji u supermarketu za blagenom, čeka ovaj red, da hvata one namirnice koje mu bacaju ovi sa blagane dakle, on o tome ne promišlja jer kao ima važni stvari. Pa ne da nema važni stvari, nego jedina bitna stvar je za čovjeka koji postoji razmišljati o svom postanju na neki način. Ja ne mogu naglasiti koliko je to važno, a evo ljudi to promašuju. <kuh> ok, dobro, to je možda, možda sam ja u zabludi, možda je to samo moje mišljenje koje je potpuno pogrešno, ja sam neki poremećen lik luđa koji razmišlja o tim stvarima, a svi drugi su pametni jer tema je nogomet. Jel? Iako ja znam nešto reći o nogometu, vidjet ćete da sam ja isto izbornik reprezentacije i znam sve greške kad neko napravi u utakmici i znam da Luka Modrić je ovakav, onakav, da je on najbolji igrač iako ako on greši, a ja to mogu vidjeti jer sam ja jedan od 4 milijuna izbornika u Hrvatskoj. Ok, dakle, mi smo isto tako i kreativni i možemo o tim stvarima promišljati, ali jednostavno ne radimo. Pa recimo, evo, rađena su istraživanja da ljudi kad odrastu, recimo, iznad 30 godina, da zapravo samo 2% ljudi ostane kreativno. Sad, kako su ta istraživanja rađena, to je drugo pitanje, ali evo, rađena su. Dok recimo djeca, kad ih radite, kad radite testiranje, ispane da ih je skoro 100% kreativno. Sa što se dogodi u među vremenu, pa ja bih rekao sustav obrazovanja kao primarni čimbenik koji zatire i kreativnost i promišljanje o stvarnosti i tako dalje, jer za, sad ću reći ovako, to malo uvijek zvuči onako kao, teoretič, kao da si teoretičar zavere, gdje ljudi koji vladaju svijetom, a, ne znam, meni je to jasno, dakle, da ima ljudi koji žele svoju volju nametnu drugima i to rade kroz razne načine, Mislim, to meni, meni je zapravo naivno kad neko misli da to nije tako, jel, da se trendovi događaju sami od sebi i tako dalje ali meni bi trebali ljudi koji znaju odrađivati neke zadatke. Pa u tom kontekstu i testove inteligencije su veliki koristan alat za mene kao neko ko bi vladao svijetom, da ja mogu sortirati te ljude po nekim, am reći, generalnim sposobnostima, jel, kao generalni kocent inteligencije, veliko G, i kažem, ok, dobro, ovi mogu ići u vojsku, njih ćemo, ne znam, topovsko meso, ni za šta drugo i nisu, jel? sad to grubo zvuči kad tak kažem, ali ljudi koji su u ratnoj sobi, ne mogu se oni sad baviti vašim osjećačićima i osjećačićima vaše djece, kak su neki COVID fanatici govorili za vrijeme COVID pandemije. Dakle, ne možemo se baviti tim, nego ja trebam poslat 200 000 tijela u rat, u bitku nekakvu, na mažino liniju recimo prije, ili danas u neko drugo područje u svijetu, da oni se bore za nekakvu ideju koju vjeruju, a vjeruju ni sami ne znaju zašto nego su ne znam uvjetovani svim skupa da vjeruju to jer to je bitno ključno cijela digresija u posebnu smjeru formiranja vjerovanja u ljudskim glavama u razne koncepte i tako dalje ok dakle za to bi imalo smisla koristiti testove inteligencije za tu nekakvu klasifikaciju tako da Sustav obrazovanja nije tu da od vas stvori suverene pojedince koji promišljaju o stvarnosti u kojoj žive, pa svi filozofiraju, da znači, će svi biti filozofi. Jer kad bi svi bili filozofi, ili što ja u svojim videima znam reći za e, suverena bića koja grade buduću civilizaciju, e, onda rata ne bi bilo. Zato što rat nije moguć sa takvim mindsetom, sa, sa ljudima koji vjeruju u određene ideale i principe po kojima ravne svoj život, onda rat nije moguć. E, a kad ti imaš drugi sustav vrijednosti, druge principe koje te vode, onda rat naravno ne da je moguć, nego je rat očekivan i periodički se događa i određeni ljudi idu u rat. Ako pogledamo malo sastav stanovništva koji ide u rat na prvu liniju, onda će vam biti neke stvari jasne. Dakle, moramo biti jasni, jer ako vjerujete u znanosti, matematiku i obradu podataka, statistiku i tako dalje, onda vam se te stvari same nametnu. Dakle, ko ide u rat, ko ne ide u rat, ko vuče konce, ko pregovara u, u, nekim velikim ratnim sobama ili mirovnim sobama i tako dalje o miru u nekom dijelu svijeta za koji nikad nisu možda ni čuli, ne znaju uopće o čem se radi, nisu ni bili pa glasuju i tako dalje. Ok, to je sad kad govorim generalno ne znam, EU u parlamentu recimo, ali oni koji donose bitne odluke i koji se zaista pita, oni znaju točno gdje je rad, zašto je rad, ko s kim i tako dalje. Ok, dakle, mi nismo učeni, kažem, ni definirati, ni biti kreativni i tako dalje, niti nam je dopušteno da to, ajmo reći, razvijamo. Sad kad kažem da nije dopušteno, ispada da neko to sustavno zatire, ali ja mislim da većina ljudi koji su dio sustava, bilo kojeg, uopće ne razumiju kako sustav radi. Znači, mene niko ne može uvjeriti da nastavnik u srednjoj školi u Hrvatskoj, neki prošli nastavnik razumije zaista filozofiju obrazovanja i pjažeja i ne znam takve su. Pa ne da ne razumije nego nikad ni čuo, nit, nit ga briga za dnevne potrebe. Ili. Tako da to je važno priponati. E ali oni koji promišljaju o tome, oni su čuli za te stvari i to im je važno. I to jednostavno je tako. Isto tako, jedan bitan element je Bloomova taksonomija, oni koji su obrazovanju znači o čem se radi, gdje kad vi koristite Bloomova taksonomija, samo kratko, Bloomova taksonomija je hierarhijski okvir za klasifikaciju ishoda učenja, u kratkim crtama najkraće moguće. Dakle, s obzirom na što vi učite u školi, što bi trebali postići, koju razinu spoznaje, ja svijeta oko sebi, što bi bili u stanju izvesti. Pa da li to samo na pamet izrecitira definiciju, to bi bila osnovna razina ponavljanja nečega, što si već čuo, ili ne znam razina koja je ono vrh to je stvaranje nečeg novog jel neki izum ili formuliranje ovih definicija i tako dalje pa sad kad sam ja rekao formuliranje definicija treba biti jasno da proces definiranja kako je naveden u Bloomovoj taksonomiji na prvoj osnovnoj razini je pogrešno naveden dakle bez obzira što je Bloom bio velika faca on je u krivu ne samo u toj, nego još nekoliko tih stvari koje je tamo napisao je pogrešno. To ću posebno simiti video za one koje je zanima, ali ako ste imali to istraživali, a ja sam prilično istraživao Bloomu taksonomiju i kako ljudi to koriste i primjenjuju i kako se mijenjali i tako dalje, onda vam je jasno da proces definiranja ne može biti na osnovnoj razini. I, i to je možda greška u pisanju, ali tu treba biti, ajmo reći, izrecitirati definiciju. Dakle, definicija naučena na pamet, kao što je sposobnost snalaženja u nenaučenim situacijama, je osnovna razina. To je diametralno suprotno od ovoga što sam ja napravio u drugom videu, to je stvaranje definicije. Dakle, ja sam stvorio, osmislio novu definiciju. Sad kad neko kaže, odnosno kad ja kažem stvorio, ljudi mi se, kak, šta si ti sad neki stvaratelj, onda ste promašili pojam uopće. Znači, taj pojam nije ništa da bi ja sebe veličio ili nekog veličio. Znači, stvaranje radi svaki čovjek na svijetu. Tokar stvara, limar stvara, kovač stvara. Znači, svi ljudi stvaraju nešto. Samo pitanje na kojoj razini kompleksnosti i koliko je to, kako bi rekao, neubičajno. E sad, ja nisam stvorio definiciju u glini ili u metalu i u drvu, pa je oblikovo da ona je izgleda kao 3D predmet, kao limari, tokari i kovači, ali sam je osmislio i u ovoj formi koja ima svoja značenja i međusobne veze, stavio na papir. I sad je mogu drugi ljudi koristiti. To je isti, pri, ista priča kao predmeti koji radi kovač, na primjer. Koji iskuje katanu sa 1024 sloja Damaskus čelika i to je neki neuništiv mač recimo. Koji malo tko može napraviti. <kuh> Tako da nije jednostavno nije realno da proces definiranja bude na osnovnoj razini. Jer je to kažem proces stvaranja. Tako da ovo je bitno bitno za prepoznati. Ova definicija koju sam ja prošli put predstavio, naravno da može biti bolja, dakle, to je jedna interpretacija inteligencije, <kuh> pošto ne postoji univerzalno prihvaćena definicija inteligencije. Ja sam dao svoj doprinos, ali u kontekstu, dakle je sad bitno. Ne u kontekstu psihologije čovjeka toliko. Možda definitivno se to preklapa. Ali u kontekstu primjene te definicije na sustave umjetne inteligencije. I to mi je važno zato što ako ja hoću nešto, vam reći, definirati neke druge okvire kao etičke okvire ili sigurnosne okvire kao za priča safety AI, onda ja moram znati s čime ja imam posla. S čime ja imam posla. Dakle, za što ja to radim? Pa ako ja ne, ne definiram ispravno inteligenciju ili koristim recimo ovu jednu rečeničnu definiciju da je inteligencija s sna, u nenaučenim situacijama, onda se ja promašio. Onda, se, ja stanem u nekom trenutku i pitam se, pff, ok, dobro, ja sam izvedo da sam pametan, ne znam tu definiciju, ali šta to znači, pa ja sad trebam to implementirati, ne, nema nikakve šanse. Zato ova definicija koju sam ja dao, koja se može još proširiti, da obuhvaća više toga, samo to bi sad zahtijelo više truda i vremena i veći tim ljudi koji će dati novu perspektivu, svježiju, bolju, <hýk> tako dalje, da onda to zajedno definiramo tako da zaista možemo kodirati iz toga. Znači, aha, ove elemente idemo to kodirati ovdje, aha, ove aspekte kodiramo tu. Okej, okay, znači trebamo neke aspekte definirati. Ok, za umjetnu inteligenciju ovo su aspekti, pa onda ovo su... Razumijete, i sad bi to trebalo ići dalje, jel da ne ulazim, ali to sad dalje se treba rafinirati. Međutim, za sad meni je ovo adekvatna definicija. Ok, sad više za one koje zanima proces definiranja, pogledajte u video koji sam snimio prije par godina na tu temu, koji isto vjerojatno treba update I još bih htio samo naglasiti jedan princip koji ljudi zaboravljaju, i to prečesto, je da bi bilo očekivati da netko tko je uložio puno vremena u istraživanje i promišljanje o nekoj temi i onda aktivno pokušavao recimo u ovom slučaju osmisliti definiciju za nekakav pojam, da bi taj čovjek trebao biti u boljoj poziciji za reći što taj pojam znači, nego netko tko je cijeli život išao misleći da je inteligencija sposobnost snalaženja u nenaočenim situacijama, kao što sam ja bio prije, do nedavno, jel, dok nisam počeo o tom razmišljati, da kaže nešto o toj, o tom pojmu. Ali ljudi nekako misle da oni kad prvi put čuju za neki pojam, bez ikakvog promišljanja nekako oni si daju za pravo da oni imaju sud o toj definiciji, da oni to bolje znaju i, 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 kažu da je zapravo bolja ova jednostavna definicija. Potpuno promašujući da zapravo definicija bi trebala biti adekvatna, a ne kratka, duga, srednja i tako dalje. Znači vidite, to su potpuno različite, različite karakteristike definicije. Definicija nečega može biti kratka, srednja, kratka, duga, ekstra duga i tako dalje, ali zapravo ona mora biti adekvatna. Zašto? Pa za nešto što ćemo u konačnici primijeniti, implementirati i tako dalje, pa u ovom kontekstu nekakvi e, okviri za osiguravanje umjetne inteligencije da ne našteti čovjeku i da bude usklađena sa voljom čovjeka što sad posebno treba opet definirati, ali razumijete, dakle i mi često zaboravljamo pa zato Hrvatska ima 4 milijuna izbornika nogometne reprezentacije i kad gledam utakmicu ja znam bolje od Modrića što on treba napraviti. Naprimjer, iako je Modrić jedan od pa najinteligentnijih igrača koje sam ja vidio, koji zna, ima pregled igre, ima na nekoj drugoj razini uvid u situaciju, dok neki igrači samo zatrče se ravno i ako mu je lopta u blizu noge, onda on će nešto napraviti, ako nije, ako gotovo, to je njegov doseg, ali ne, ne može drugačije, nije i modrić. <kuh> Tako da, mi svi mislimo da bolje znamo od modrića šta on treba napraviti. Ili kad neko promaši gol, pa da, treba je ovako, onako, glupan, moraju, a zapravo, kad bi došli u situaciju da trebamo to napraviti, onda bi shvatili da nismo to u stanju izvesti. I sad jedna stvar je da je nama jasno šta je Modrić trebao napraviti dodati nekome tamo u napadu i tako dalje. U idealnom scenariju da će to njemu pas na nogu i ovaj će šutnut u rašlju gola i bit će gol. Dakle, to je jasno i Modriću. To je jasno i tom igraču i golmanu. Svima je to jasno. Ne samo u meni koji gledam kao izbornik reprezentacije. Jel? Ili najbolji stručnjak lajk za nogomet. jedan od 4 milijuna u Hrvatskoj. Dakle, to je jasno svima. Međutim, to je isto kova definicija koja je jednu rečenicu gdje je sad svima jasno da inteligencija je to. Ne, ne, ne. To to je potpuno promašeno. Za primjenu stvarnosti da zaista Luka Modrić šutne loptu ome na nogu, nabaci pa ovaj rašlje, to je sasvim drugi svemir. To je potpuno drugačije od, od toga što ja mislim da bi to bilo dobro izvestijelo. Da, da, pa jasno. Znači, pita je budalu koja nema veze s nogometom šta je trebao napraviti. Pa da, pa treba dodati ovom igraču i onda bi on trebao dati gol. No shit, Sherlock, pa to proizlazi iz definicije igre. Da, igrači trebaju trčati do drugog gola i onda dodavci loptu i pucati u gol. I lopta mora ući u gol. Proč okvir. Gola. Pa jasno, ali to nije definicija e, onoga što će Luka Modić napraviti u nekom trenutku po procjeni situacije i svojih sposobnosti i razine umora, i, m, razumijete, ne? I karakteristika drugih igrača, vremena i puno drugih faktora koji utječu, jel to hladno vrijeme, toplo vrijeme i sl. Ja e, sad to je ono što većina ljudi promašuje, ne vidi, jel? I zato imamo 4 milijuna izbornika. I zato jesu svi pametni i znaju što treba napraviti sa COVID fanatici, ovim e, antivakserima i ravnozemljašima kad oni odbijaju se pokoriti volji drugih bezumnika. Razumijete? Znači, to je veliki problem. Jel. Koji će samo eksponencijalno se pokazati kao veliki problem kada budemo imali sustave umjetne inteligencije koji su vrlo moćni na raspolaganju velikom broju ljudi i nemojte živiti u zabludi da tako kažem, ili mark my words, da kad budemo imali moćne alate bazirane na sustavu umjetne inteligencije za predviđanje, nadzor e, populacije i tako dalje ili ratovanje, onda će nam postati jasno ono što je trebalo biti od početka jasno, da mi nemamo s čim se poravnati jer mi kao ljudi jadni nemamo univerzalni sustav vrijednosti, niti razumijemo i da ga imamo ne bi razumjeli to, niti bi ga jednako primjenjivali. Zašto? Zato što upravo zbog ovoga što sad pričam što je važno, kad vi kažete on je dobar čovjek, mi se ne slažemo što, oko definicije pojma dobar ili kad kažemo Bog ili stvarnost, mi se ne slažemo kod tih pojmova. Znači, mi možemo praviti se da pričamo o istoj stvari, ali ne pričamo. A to je zato što svi mislimo da smo pametni kad kažemo da je inteligencija sposobnost nalaženja u nenaučenim situacijama. A nismo pametni jer ta definicija zapravo ništa ne znači. Tek se možemo sinkronizirati kad počnemo promišljati o tome i usklađivati naše razumijevanje tih definicija i pojma. pa onda kad mi budemo znali zašto je nešto moralno ili nije moralno i da se oko toga složimo ali ne na razini zapovjedi božje ili nečije ili zakonske prijetnje kaznom i sl nego na razini istinskog razumijevanja zašto treba biti moralan u nekoj situaciji e onda imamo onda idemo prema toj prosperitetnoj budućoj civilizaciji u kojoj ja kažem da će zapravo činiti je suvereni pojedinci koji u sebi imaju integriran sustav vrijednosti moralne norme, da tako kažem. Jel. Ali daleko smo mi od toga, mi sad živimo po principu raznih štaka, gdje ljudi misle da znaju šta je republika, jer žive u republici, a ja zapravo nisu nikad razmišljali o tome. I puno drugih stvari. Tako da evo, u tom videu gdje ja govorim što su definicije i što je proces definiranja, spominjem kraticu TPK, samo kratko, gdje... Ja sam se dogovarao s nekim da se nađem kod TPK, ja sam otišao u tvornicu Pjeskovica Kosta, a ovaj čovjek je otišao u tvornicu Parnih Kotlova jedno i drugo je kratica TPK, ali mi se nismo ni potrudili da razjasnimo šta ta kratica znači, nek smo bili jedni i drugi pametni i rekao, da, vidimo se kod tema, nema problema, TPK, a da, Republika, pa, inteligencija, mi to sve znamo, a zapravo to je vrlo neozbiljno ako hoćemo graditi sustave bazirane na umjetnoj inteligenciji. I tako da ova definicija koju sam ja osmislio je u tom kontekstu bitna. A ako vi hoćete za dnevne potrebe koristiti ovu jednu rečeničnu, pa da pače, be my guest, kako se kaže, ali onda nemojte gajiti nada da ćete vi razvijati sustave umjetne, bazirane na umjetnoj inteligenciji, da ćete vi sudjelovati u poravnavanju volje čovjeka ili onoga što umjetna inteligencija radi s voljom čovjeka. Jer nemate kako. Dakle, nemate osnovu za to. Ove definicije od jednom rečenice nisu adekvatne. Ok, evo, toliko u ovom videu. Htio sam nastaviti dalje sad povijest testova inteligencije, ali mislim da je ovdje dovoljno. Tu ću sad, onda ću u sljedećem videu početi obrađivati i nastaviti se na neke druge stvari. Ok, evo, toliko za ovaj video. Hvala na vremenu pažnji i vidimo se sljedeći put. Pozdrav!